Vlasnik konfekcije Antonaco odbio je doći razgovarati s gradonačelnikom Ivanom Vrkićem i svojim sada bivšim djelatnicama kojima duguje 3,5 plaće. Gradonačelnik ga je pozvao da se javi do kraja tjedna, u suprotnom će za početak poslati pismo talijanskom veleposlaniku, ali i obavijestiti nadležne državne institucije. Djelatnice su pak poručile kako ih ne zanima što on kaže da nema novca, jer one su posao odradile, roba je otišla i sada žele svoju zarađenu plaću. Još prije 10-ak dana, kada su odlučile svoj problem podijeliti s osječkom javnošću, ovim je ženama obećana pomoć i razgovor s gradonačelnikom. On je pak htio u razgovor uključiti i drugu stranu. Nije bilo moguće dogovoriti sastanak niti za srijedu, niti za sutra, pa čak niti za danas, jer se navodno vraća odmah za Italiju. I vlasnik tvrtke i osnivač je govorio stalno da nema novaca i zapravo je rekao neka radnice samo dođu i žale se i pričaju ono što imaju i to je sve što on ima za reći. Od 100-tinjak zaposlenih žena koje su radile i dobile otkaze, njih 30-ak ponovno je zaposleno u novoj tvrtki koja je u istom prostoru i sa istim strojevima Antonaco otvorio. Ostalima duguje 3,5 plaće i otpremnine. Mi samo želimo naše plaće koje smo zaradili u konfekciji Antonaco. Da li on ima pare ili ne, a mi smo te pare zaradili, roba je otišla, želimo naše plaće. Ono drugo sve, neka radi što god hoće i gdje god hoće. Ne želim biti gradonačelnik fikus koji radi po opisu svojih poslova samo ono što je predviđeno, jer da to radim ne bi danas primio ove naše ugrožene radnice, sugrađanke. Po prvi put, kaže, otkako je gradonačelnik, dobio je košaricu. No, s obzirom da želi pomoći ovim ženama, još jednom pruža ruku pomirenja Antonacu. Ja još jedan put pozivam gospodina Antonacija da dođe, da razgovaramo, da vidimo kako stvoriti uvjete da se obveze koje prema njima postoje ispoštuju. Ne dođe li do toga u idućih tjedan dana, gradonačelnik ima spremne buduće korake. Pisat ću pismo talijanskom veleposlaniku i njemu jasno dati do znanja da mi nismo protiv ulagača, da pače mi i dalje tražimo da dođu Italijani i da ulažu i u Hrvatsku u Osijek, ali i po kriterijima koji jednako vrijede i za Italiju i za Hrvatsku. Vremena su se promijenila u Osijeku i ovakvi ljudi ne smiju se osjećati dobrodošlo. Grad Osijek je spreman primiti sve investitore, ali investitore koji poštuju građane grada Osijeka, radnike i koji poštuju Ustav i zakon Republike Hrvatske. Ovaj dotični gospodin koji je danas na jedan bezobrazan način odbio susret sa gradonačelnikom, u čijem gradu radi, zarađuje novce i obezvredio ove djelatnice. To neće više ići. Sada se očekuje otvaranje stečaja, što bi se trebalo dogoditi u iduća 2 tjedna, i izvješće stečajnog upravitelja ili upraviteljice. Jer miriši mi na puno nepravilnosti i malverzacije od tog gospodina koji kada ima potrebu, kada je njemu u interesu, onda razumije hrvatski, a kada mu ne odgovara, onda ne razumije. I ponovno napominjem da je naš poslovni čovjek u Italiji to napravio, bio bi oko 24 sata u pritvoru. Zanimljivo je i to kako se gospodin Antonaco usprkos dugovanjima nije našao na prošli tjedan objavljenom popisu poduzetnika koji ne plaćaju svoje radnike. Grad je obećao svu potrebnu pravnu pomoć ovim radnicama, budu li odlučile podizati kaznenu prijavu, a o svemu će obavijestiti i Ministarstvo vanjskih poslova kao i tvrtku Benetton, čiji je Antonaco kooperant.